Sveti Josip, zaručnik Marijin i Isusov hranitelj, čiji blagdan crkva danas slavi, glavni je zaštitnik Hrvatske. Evanđelja svjedoče da je Josip bio potomak kralja Davida, po zanimanju tesar iz Nazareta. Iako je ostao zbunjen kad je shvatio da je njegova zaručnica Marija trudna, ipak ju je potaknut od Duha Svetoga prihvatio, a Isusa odgojio kao vlastitog sina. Zbog tako brižnog odnosa prema njima, sveti se Josip danas slavi kao uzor i zaštitnik obiteljskog života, ali ga i mnogi crkveni redovi i družbe zazivaju kao zagovornika i pomoćnika. Štovanje toga sveca počelo je oko 850. godine, a papa Sixto IV. Uveo je u 15. stoljeću, 19. ožujka, blagdan svetoga Josipa, obveznim za cijelu crkvu. U sjevernoj Hrvatskoj štovanje su mu širili Isusovci, a Hrvatski sabor u lipnju 1687. proglasio ga je zaštitnikom Hrvatskog kraljevstva. Svijest o tome tijekom stoljeća nije osobito zaživjela, pa je zagrebački nadbiskup Alojzije Stepinac 1940. obavijestio vjernike da je Sveta Stolica uvažila molbu da se blagdan svetoga Josipa proglasi zapovjednim za sve biskupije Kraljevine Jugoslavije. Hrvatski biskupi na zasjedanju u Splitu 1972. podsjetili su da je odluka Hrvatskog sabora iz 1687. i dalje na snazi, jer sabor nije imao u vidu apstraktno Hrvatsko kraljevstvo, nego hrvatski narod, koji nadživljuje sve peripetije oko svoga suvereniteta. Na to je podsjetio i kardinal Franjo Kuharić, koji je 1988. u nacionalnom svetištu Svetoga Josipa u Karlovcu na Dubovcu pozvao vjernike da se tom svecu mole za domovinu i sastavio prigodnu molitvu. Sveti Josipe, prije 3 stoljeća naši su pradjedovi odlučili, svečano izjavili i službeno proglasili da ti, brižni po očime Isusov, budeš zagovornik naroda Hrvata. To mi prihvaćamo i potvrđujemo za ove dane i buduća vremena.